U nebašsjajnom raspoloženju nakon razmirica na relaciji uprava navijači te nakon prijetnji upućenih pojedinim igračima i treneru Naliću, fudbaleri Slobode u okviru 23. kola ugostili su ekipu Čelika. Za razliku od domaćina koji ne zna za pobjedu u nastavku prvenstva, Čelik je u Tuzlu stigao u odličnom raspoloženju poslije serije pozitivnih rezultata, a sa željom da po drugi put u manje od mjesec dana skine skalp starom rivalu. Strateg Tuzlaka imao je mnogo problema sa sastavljanjem ekipe, nije mogao računati na Adžema, Barabana, Pršeša te Todorovića, a ni Ali Spahić nije bio spreman za svih 90 minuta. U vrhu najneefikasnijeg napada prvenstva ovog puta našao se Zukić. Sa druge strane, turski stručnjak na klupi Čelika Čihat Arslan drugu uzastopnu pobjedu morao je tražiti bez jednog od najvažnijih igrača Anela Dedića. Umjesto njega priliku u prvih 11 dobio mladi Nigerijac Okoli i to je bila jedina promjena u odnosu na meč sa Goškom. Prvu priliku na utakmici imali su domaći u 5. minuti nakon jednog kornera Salihović glavom puca preko gola. I onda praktično iz prve prave prilike Čelik stiže do vodstva. Bila je to sjajna kontra, na kraju lopta dolazi do Okića koji lijepo proigrava Dilavera za 0-1. Sedmi pogodak Dilavera ove sezone i zanimljivo treći u duelima protiv Slobode. Vidjeli smo svi da je bila stvarno teška utakmica, ali mi kako smo se spremali cijelu sedmicu, tako smo i odigrali. Želio bi se stvarno zahvaliti svim igračima koji su se lavovski borili do posljednje minute sudijske. Naravno i uz pomoć naših vjernih navijača ostvarili smo taj željni cilj, to je pobjeda. Od početka smo navijali da idemo na pobjedu i tako smo i uspjeli da ostvarimo to. U 32. minuti nakon solo prodora Husejnovića, mladi Beganović ne uspjeva pogoditi. Nedugo zatim pokušao i Smajić, koji i dalje čeka na prvi gol ove sezone. U sudijskoj nadoknadi prvog dijela u prilici je i Zukić. Ipak ostalo je 0-1 nakon prvih 45 minuta. U dosta sadržajnijem drugom poluvremenu Sloboda je svim silama pokušavala doći do poravnanja. Igrala se 53. minuta kada Zukić ne uspjeva iskoristiti malu neopreznost odbrane gostiju. U 60. minuti Jurina je mogao staviti tačku na i. Nakon jednog ispucavanja Pavlovića sjajno se riješio svog čuvara, no udarac nije bio najprecizniji. Nalić je u nastavku bacio sve karte u napad. Priliku je dobio i Vidović koji u 69. minuti vrlo dobro reaguje, no sreća je bila saveznih gostiju. 4 minute kasnije isti igrač je na atraktivan način pokušao donijeti svom timu poravnanje, no ni ovog puta se rezultat nije mijenjao. Uslijedile su dvije prilike gostiju preko odličnog Miletića koji najprije prijeti u 77. nakon ubacivanja Hodžića, a potom i u 83. kada njegov udarac brani Vukliš. U finišu meča Sloboda je uspjela stvoriti pritisak. U 84. još jedan atraktivan pokušaj, ovog puta Ali Spahića. Nedugo zatim u prilici i Čivić, no realizacija je pokazala se i ovog puta veliki problem Slobode. Posljednju priliku na utakmici domaći su imali duboko u sudijskoj nadoknadi, kada Čivić i slobodnog udarca šutira preko gola. Ostalo je 0-1. Treća pobjeda Čelika u posljednja 4 meča i zanimljivo prva na tušnju od kada se igra Premier Liga Bosne i Hercegovine. Ja çok mutluyum, yani kritik pozisyonda bir maçı kazandık çünkü ya aşağısı ya yukarısı. Mnogo sam sretan jer smo osvojili mnogo važne bodove ili idemo prema gore ili prema dole na tabeli. Çünkü insan arkasına bakarken koşamıyor. Jer čovjek kad gleda iza sebe ne može da trči. Yani alt sıralar için bakmamayı tercih ediyoruz artık bu galibiyetle. Posle ove pobjede gledamo napred, ispred sebe. Yani önü daha net artık koşmak için bir galibiyet aldık ya. İmamo važnu pobjedu koju smo dobili za lakše trčanje prema gore. Teška je dosta utakmica za nešto reći pametno o njoj. Vidjeli ste da je ovako dosta loše iskustvo i od same pripreme utakmice i svega ove situacije koja se dešava oko nas i samog pristupa u igri, ovo svemu, to je ovako dosta teško analizirati. Vidjeli ste da smo imali jednu utakmicu gdje smo dominirali recimo sa posjedom loptom, međutim na posjed lopte se ne pobjeđuje utakmica, nego se pobjeđuje na postignute golove. Mi opet nismo uspjeli da postignemo taj pogodak i to je ovako završilo se ovim rezultatom kao što jeste. Prvenstvena pauza dobro će doći Slobodi koja pod hitno mora poboljšati napadački dio igre prije gradskog derbija u narednom kolu, dok će Čelik seriju sjajnih rezultata i lov na evropske pozicije pokušati nastaviti u duelu protiv Mladosti.